Dobar dan! U ovom videu ćemo se podsjetiti kako se dobija izlomljena linija, za kakvu liniju kažemo da je mnogougaona linija, kakva je razlika između mnogougaone linije i mnogougla, kako se dobija četvorougaona linija i kakva je razlika između četvorougaone linije i četvorougla i na kraju ćemo se upoznati sa nekim osnovnim elementima četvorogla. Ukoliko nacetamo dve duži, tako da sljedeća počne tamo gdje se prethodno završila na primjer ovako kažemo da smo nadovezali duži jednu na drugu ovaj postupak možemo ponavljati koliko god želimo puta i na taj način dobijamo izlomljene linije ukoliko se početak i kraj ove linije ne poklapaju kao što je to slučaj na ovoj slici kažemo da je u pitanju otvorena izlomljena linija Ukoliko se početak i kraj duži poklapaju, kao na primjer na ovoj slici, onda je u pitanju zatvorena izlomljena linija. Linija može biti zatvorena, ali može i samu sebe da seče, kao recimo ova. Obratite pažnju kako nadovezujem duži. Posljednja duž se vratila na početak, ali je pri tome presekla jednu svoju, jedan svoj deo. Za ovakvu liniju kažemo da jeste izlomljena, ali da ima tačku samo Linija može imati jednu ili više tačaka samo pressecanja. Dakle, hajde da još jednom analiziramo ove linije koje smo dobili. Prva linija je izlomljena, ali je otvorena. Druga linija je izlomljena i zatvorena, a treća linija ima tačku samo Od ove tri linije, jedino je druga linija, mnogougaona linija, zbog toga što je zatvorena, izlomljena i nema tačke samopresecanja. Dakle, izlomljena linija se dobija nadovezivanjem duži. Mnogougaona linija izlomljena, zatvorena i bez tačaka samopresecanja. Ukoliko četiri duži obrazuju jednu zatvoreno izlomljenu liniju bez tačaka samog presecanja, onda takvu liniju nazivamo četvorugaona linija. Četvorugaona linija, ravan u kojoj se nalazi, deli na dve oblasti. Sve tačke unutar te linije čine unutrašnju oblast a tačke van ove linije čine spoljašnju oblast. Mnogougao bi bio unija odnosno skup svih tačaka na ovoj liniji i svih tačaka unutar te linije, a konkretno, pošto pričamo o četvorugaonoj onoj liniji, onda je četvorugao skup svih tačaka na liniji i svih tačaka unutar te linije. Da ponovimo još jednom. Mnogougao je unija, skupa tačaka, mnogo linije i skupa svih tačaka unutar te linije. Četvorugao na linija je mnogougao na linija koja se dobija nadovezivanjem četiri duži četvorougao je unija skupa tačaka četvorougaone linije i skupa svih tačaka unutar te linije Označimo tačke u kojima se seku ove duži koje smo nadovezali na primjer sa a b c i d onda možemo da kažemo da na slici vidimo četvorougao a b c d Tačke A, B, C i D su temena ovog četvorogla. Temena mogu biti susjedna ili nesusedna, odnosno naspravna. Temenu A, susedna temena su B i D, a teme C je naspravno. Temenu B, susjedna temena su A i C, a teme a teme D je naspremno. Temenu C su susjedna temena B i C. Naspremno je teme A, a temenu D susjedna temena su C i A, a naspremno je teme B. Duži koje smo nadovezivali AB, BC, C D i D su stranice ovog četvorogla. Stranice, kao i temena, mogu biti susjedne ili naspremne. Ovoj duži AB susjedne stranice su duž BC i DA. Naspremna stranica ili nesusjedna stranica je stranica CD. Duži BC susjedne su AB i CD, a naspravna AD stranici CD su susjedne BC i AD, a nastrana je AB i konačno stranici DA susjedne su AB i CD, a nastrana stranica je BC. Uglovi, kao i kod trougla, mogu biti unutrašnji ili spoljašnji. Unutrašnji uglovi su ovi koji leže u unutrašnjoj oblasti ovog četvorougla. Ima ih četiri i označavamo ih ili slovima grčkog alfabeta, alfa, beta, gama, delta. Ili označavamo po temenima, na primjer, ugao alfa možemo označiti kao ugao DAB, to je ugao alfa. Zatim ugao beta možemo označiti kao ugao A, B, C zatim ugao BCD ili gama, kako nam odgovara više, i ugao CDA ili ugao delta. Ovo su unutrašnji uglovi. Spoljašnji uglovi se dobijaju kada produžimo jednu od stranica, pa ovdje kod temena A vidimo spoljašnji ugao alfa 1 koji je suplementan sa uglom alfa. Ako produžimo stranicu AB, ovdje ćemo dobiti spoljašnji ugao beta 1. Možemo zaključiti da su i ova dva ugla suplementna, odnosno da je njihov zbir isti. Zatim, ako produžimo stranicu BC, ovdje ćemo dobiti ugao gama 1, pa je gama plus gama takođe 180 i konačno ako produžimo stranicu CD, ovdje ćemo dobiti ugao delta 1. Zaključujemo da su i ova dva ugla suplementna. Stavit ću ovdje, pošto nemam više mesta. Zbir svih ovih uglova je 180 stepeni. Ovo je ujedno i prva teorema koju ćemo naučiti. Zbir unutrašnjeg i spodašnjeg ugla kod istog temena ugla je 180 stepeni. Na kraju ćemo se upoznati sa još jednim novim pojmom, a to je dijagonala. Dijagonala je duž koja spaja dva nesusjedna temena četvorougla ili bilo kognog ogla. Dakle, to je a, duž koja spaja temena A i C, To je jedna dijagonala, a druga dijagonala bi spajala temena B i D. Četvorougao ima dve dijagonale. Dakle, da ponovimo još jednom. Dijagonala je duž koja spaja dva nesusjedna temena četvorougla. Ovo bi bilo sve za današnji čas. Na sljedećem času ćemo se upoznati sa zbirom unutrašnjih uglova četvorogla i počet ćemo da radimo neke jednostavnije zadatke do tada, doviđenja.